Pred nama je još jedno iznenađenje za naše gledatelje. Ovaj put idemo u Zaprešić, gledateljici Martini preurediti blagovaonicu. Nakon što je sve potrebno za uređenje odabrano u Meblotradu, vrijeme je da se bacimo na posao. Dobar dan, dobrodošli, izvolite. Ovo je kuća u kojoj sam odrasla i dečko i ja smo nedavno odlučili živjeti zajedno i započeti zajednički život ovdje. Nakon dugo predomišljanja, odluka je pala da uredimo blagovaonu jer imamo veliku obitelj i htjeli bi se često družiti sa njima. Od uređenja očekujem da će biti prekrasno zato što sam gledajući emisije i sve sezone InDesigna vidjela da Mirjan i Mikulec to jako dobro ide i vjerujem da će biti odlično. Martina se želi riješiti većine starog namještaja, no odlučili smo ipak ostaviti nekoliko elemenata koji će nam se odlično uklopiti u priču. Vrijeme je da uredimo zidove, ali najprije ćemo obojiti cijevi kako bi se što manje isticale. Kako bismo zidove izgledom uklopili u dizajn, koristit ćemo dvije nijanse zelene, a tonirat ćemo samo donji dio. Budući da smo se odlučili za boho stil, zadržali smo pletene police i tabure. Prošlo je nekoliko sati, baza je gotova i vrijeme je da ekipa Meblotrada unese odabrani namještaj i dekoracije. Ovalni stol bit će dovoljan za ugostiti Martininu obitelj. Kombinirat ćemo dvije vrste stolaca, a da bismo naglasili željeni stil, u prostor ćemo uklopiti i mali kutak za odmor i čitanje jer imamo dovoljno mjesta. Preostaju još samo dekoracije i možemo Martini pokazati novu blagovaonicu. Od prostorije koja je prvenstveno služila za odlaganje stvari dobili smo ugodno mjesto za objedovanje. Glavno riječ imaju prirodni materijali, no kombinirali smo ga s plastičnim elementima kako bi dobili notu suvremenog. U prostor smo uklopili nekoliko postojećih komada namještaja koji su naglasili željeni stil. A sada da vidimo što će reći Martina. Možeš otvoriti oči. Odlično! Oh, super! Genijalno! Pogle, ovdje smo iskoristili dio postojećeg namještaja. Super! Jako mi se sviđa stol. I različite stolice. Stol je odličan. Da, da, definitivno. Imaš ovdje prostor za čitanje. Super. Sad mogu i nabaviti lijepo puno knjiga i staviti na puni policu do kraja. Kako ti se boja zida sviđa? Odlična. Odlična. Super paše, sve lijepo. Sad idemo makeover cijele kuće. Može. Kad krećete? Dogovorit ćemo se. Blagovaonica mi je odlična. Ne znam od kud bi krenula prije, što mi je draže i što mi je bolje. Prekrasan stol, stolci još bolji, slika, zakon, stvarno pun pogodak.